Uoči redovne izvještajne skupštine vatrogasne zajednice Bjelovarsko-bilogorske županije i Izaslanstvo vatrogasaca Hrvatske predvođeno predsjednikom Hrvatske vatrogasne zajednice Anton Sanaderom primio je župan Bajs. Bila je to prilika da se još jednom ponovi što sve županija čini da pomogne kako profesionalnim, tako i dobrovoljnim vatrogascima. Treba istaknuti kako ove godine sredstva u proračunu za vatrogastvo rastu. Ovu vatrogasnu zajednicu, a kroz vatrogasnu zajednicu sve postrojbe i profesionalne i dobrovoljne, svrstali među najbolje u Republici Hrvatskoj, kako sam rekao, sami vrh vatrogasnih snaga u Hrvatskoj, a Hrvatska vatrogasna zajednica je snažna koliko su snažne županije. I zato nam je važna ova županija i zato nam je važna ta potpora i evo ovo je prigoda za zahvalnost. Nije ni čudo da su među najboljima jer u županiji oko 11.000 vatrogasaca koji su na raspolaganju građanima županije, ali i izvan nje, a posebice tijekom ljetnih mjeseci kada odlaze na dežurstva na Jadran.